prvi put obraćam javnosti kao majka osoba s invaliditetom. Iz inicijative želiš li se mijenjati za mjesto? Dobro. A vi ste ti kojima hvala što ste došli u ime nas nas predstavljate. Moja kćer ima 37 godina. Ja sam svaki dan i svaki put surađivala sa bilo kojom vlasti. Nisu mi trebali ni zvučnici ni kamere. Jedino jedan put, bez obzira ko je bio na ovoj vlasti, da li u gradu, državi, krenuli smo sa tužbom za centar za vještačenje u Ruđera Boškovića. Zaustavljena je, napravili smo to. Pravobraniteljica je došla, prvi centar u Hrvatskoj, najsavremeniji je napravljen u Splitu. I sada ovako da pođe, najprije su me zvali da dolazimo prema političkoj, ja sam to shvatila, političkoj osnovi, ja nisam u nijednoj stranci. Moje dijete nije dala stranka, već sudbina. A ta sudbina me okrenula prema politici u kojoj nema nikakvu iskaznicu. Svaka vrata koja sam imala otvorena, nikad nisam tražila novinare. Nikad nisam tražila bilo koga da mi pomogne, borila sam se sama u životu. Došli smo do zatvorenih vrata. Spremili smo se, čuli smo da je tematska sjednica, nikog nisam znala, niti sam kog. Prva sam se javila da ću govoriti na tematskoj sjednici osoba s invaliditetom. Zašto? Zato što sam vidjela da vlast koja je došla, bez obzira na ime i prezime koje sastavlja, nije socijalno osjetljiva više prema nama. Tražimo već 2 godine, pripremljeno imamo Sustipan, Kino Bačvice, Dom mladih, milion, plažu Bene ima 2 godine, niko nije očistio, pa novinari otiđite gori, pogledajte ili ću vam ja da slike koje smo slikali. Lada nam je majka jedna, vukla dijete i nije mogla, dotakla je rukohvat, pa to je zarđalo, ima 3 godine, 2,5, 3, niko nije dira. Jedino možemo zahvaliti Crvenom križu Split. To su ljudi neizmjerno. Nami, dijete kad ostane u liftu, na plažišta, mi kad ostanemo u liftu, u zgradama, kako se mi osjećamo? Ali naše dijete koje je dignuto lifter, on i ostane, lift se pokvari. Koga? Kome se obratiti? Ja sam slala gradonačelniku mailove, lan. Slala sam ravnatelju Park Šume Marijan, tada je bio gospodin Mišura. Šaljem gradonačelnik, on kaže, grad, nadležan je grad Split, Park Šuma Marijan. U redu, obrati se ravnatelj Park Šume Marijan. Ravnatelj Park Šume Marijan odgovara.